svakoj stvari vrijednost na jednom i mi okušu ritkim snijegom u ovom mraku sobe stojimo ti i ja primate svoje lice. Pozdrav Rijeci, mi smo Auguste, stigli smo u Rijeku prije sat vremena, prije dva, već smo imali prije svirku. Prije tri sata, sad smo imali svirku, pa... Uglavnom, jako nam je lijepo u Rijeci, upravo smo imali svirku u tunelu i ja bih rekla najbolji koncert do sad. I ja sam se skroz super osjećala i baš sam oduševljena riječkom publikom. I riječka publika... Ti puni lijepo pjevaš. I riječka publika, mislim da je jako zadovoljna. Vidim, ona je jako lijepo. Evo, eto, sve sam rekla. Evo, riječka publika je progovorila. U ovo tužno mjesto skinemo zastore, prinesi ovu svijeću bliže svome licu. Auguste su osnovane 2012. godine na ljeto, i to u augustu, ali ne zovemo se Auguste zbog toga, ali o tome potom. Pa ne moraš onda to naglašavati. Uglavnom, nas dvije smo počeli svirati zato što jako volimo glazbu, volimo akustiku i volimo dvoglasja. I to je otprilike, to su sastavnice naše glazbe, glavne odrednice, i na taj način izvodimo svoju glazbu i nekako pišemo u tom smjeru da ta glazba ostane uvijek nekako akustična i onako pomalo nezasićena svima. Tako je. I, ali smo svejedno okupili bend, imamo bubnjara, imamo klavijaturista, čisto da to nekako malo zvuči konkretnije i izvježbanije. Nemamo ništa izdano, ali trenutno snimamo naš prvi kao radijski singl, u kojeg imamo, polažemo jako puno nada i super pjesma, i nadamo se da će ono ljudi zavoljeti tu pjesmu, jer eto, to je naša prva pjesma zapravo koju smo napisali i nadamo se da će... Pa, možemo čekati već sljedeći mjesec, nadamo se. Evo, sad smo pri kraju, samo vokali i klavijature gotovi smo. Trenutačno smo u finalu natjecanja HR Demo Klub, ili ja tebi otimam stalno riječ? Pa malo da, ali nema se, nadopunjamo se nekako. Uglavnom, pobjedili smo sada u finalu mjeseca veljače i plasirali smo se u završnicu, veliku završnicu HR Demo Kluba u svibnju. I eto, to je naš sljedeći nastup. I, dobro, nećemo se sad nadati, mislim, nadamo se da ćemo ja pobijediti, to bi bilo lijepo, ali čisto ono, već sad vidimo neke efekte tog natjecanja i nadamo se da ćemo još više širiti naš utjecaj i stvarati neku pogodu u vlasti. Jutra svi me plaće, ovaj dan tek je počeo.